Dobar dan, moje ime je Gabriela i studentica sam 5. godine učiteljskog studija u Rijeci i danas ću vam demonstrirati 4 pokusa iz knjige 101 pokus iz fizike. Evo, prvi pokus koji ću vam demonstrirati je iz skupine pokusa gibanja i naziva se Kako padaju novčić i papirić. Ovaj pokus je za razumijevanje srednje zahtjevan, a pribor koji nam je potreban za njegovo izvođenje je jednostavan, te je također izvođenje samog pokusa jednostavno. Pribor koji nam je potreban za izvođenje ovog pokusa su dvije jednake kutije, papirić, novčić i škare. Evo, za početak našeg pokusa papirić ćemo izrezati u krug tako da bude nešto manji od našeg novčića. Evo, nakon što smo izrezali naš papir, dobili smo papirić koji je nešto manji od novčića. Stavit ćemo u stranu naše posude papir i škare i u ruke ćemo uzeti u lijevu ruku papirić, a u desnu novčić. Nakon što smo primili papirić i novčić u naše ruke, istodobno ćemo ih s iste visine pustiti da padnu, te ćemo promatrati kako padaju. Sada ćemo papirić staviti ispod našeg novčića u vodoravni položaj, te ćemo ih ispustiti i promatrati kako padaju. Sada ćemo papirić staviti iznad našeg novčića, također u vodoravni položaj, pustit ćemo da padnu, te ćemo promatrati kako padaju. Sada ćemo kutije, koje smo malo prije stavili u stranu, staviti ispred sebe. U jednu kutiju ćemo staviti naš papirić, a u jednu kutiju ćemo staviti naš novčić. Vidimo, jedna kutija ima papirić, druga kutija ima novčić. Sada ćemo također naše kutije ispustiti istovremeno s iste visine i pogledati kako će pasti. Evo, zašto nam se ovo događa? Kada papirić i novčić padaju zajedno, na tlo padnu istodobno, jer novčić svlada otpor zraka koji bi više utjecao na gibanje papirića da pada odvojeno od novčića. A kutijice s novčićem i papirićem padaju istodobno bez obzira na njihove mase, jer kutije imaju jednake oblike pa jednako savladavaju otpor zraka. Gibanje pri slobodnom padu ne ovisi o masi tijela. Demonstracija ovog pokusa se može uspješno izvesti s knjigom i papirom nešto manje površine, a visina s koje tijela trebaju padati ne smije biti prevelika jer će nam onda papir početi lepršati. A gdje nam je ovdje fizika? U vakuumu sva tijela, bez obzira na masu i oblik, padaju jednakim ubrzanjem. Padaju li tijela u nekome sredstvu, na njih djeluje otpor sredstva, pa vrijeme njihova padanja ovisi o njihovu obliku.